grada Zagreba u kojem me pozivaju da uđem u mjeru roditelj odgojitelj. Išla sam pravni savjet zatražiti u gradski ured, u njihovu pravnu službu, u Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, Hrvatski zavod za zapošljavanje i na kraju sam otišla u pravnu službu svog poslodavca jer sam imala radno mjesto sa sigurnim primanjima. Svi su tumačili da ako dođe, da ako ja zaista uđem u tu mjeru, da grad Zagreb jednostrano to ne može ukinuti. Zato što nas, korisnike te mjere, štiti zakon, isti taj zakon zbog kojeg smo mi sad tu i pozivamo Vrhovni sud. Pozivamo taj zakon u Vrhovnim upravnim sudom. U dogovoru sa obitelji dala sam otkaz i ispisala sam dijete iz vrtića. Sviđala se nekom ova mjera ili ne? Grad Zagreb je kao institucija meni nešto zajamčio. Znači, da sam ja na temelju toga reorganizirala svoj život i život svoje obitelji. Kao građanka ove zemlje imam pravo na zaštitu Visokog upravnog suda od samovolje aktualne i bilo koje druge vlasti. Obzirom da je od donošenja ove sporne odluke gradonačelnika grada Zagreba, odnosno gradske skupštine, protekao svaki propisani zakonski rok kojem bi trebalo djelovati državne institucije Republike Hrvatske koje su nadležne za kontrolu te zakonitosti za ocjene postupanja, a da samom tom odlukom koja je krajnje nelegitimna, protupravna, stručno, a pogotovo ljudski neargumentirana. Brinu 21.000 djece, od toga 6.000 djece vrtičke dobi. Ono što sam htjela sratiti pozornost vašu je na još jednu činjenicu, a to je da su, osim što je djelovanje gradonačelnika izložilo u stvari javnom linču i napadima veliki dio, odnosno korisnika ove mjere, oni su iznosili nepotrebno u javnosti netočni podatak o tome kako ta mjera demografski nije bila učinkovita. Kuro je zatražila stručnu analizu od profesora Nenada Pokosa, koji ju je napravio, koji je pokazao u svojoj analizi, koji isto tako mogao zatražiti grad Zagreb, pokazao je da je došlo do porasta broja treće djece u gradu Zagrebu od 38%, a da je došlo do porasta četvrtog i dalje djece od čak 65%, upravo radi korištenja i primjene ove mjere u samo 4 godine. Prema tome, mi očekujemo da će ova kombinacija znanstvenih argumentacije vezane za uspješnost mjere u kombinaciji sa legitimnim očekivanjima roditelja, čuli smo upravo jednu majku koju je grad Zagreb poslao na njezinu kućnu adresu pismo i pozvao ju da ako želi reorganizira svoj život, uđe u mjeru, da će dovesti do toga da vrlo brzo Visoki upravni sud zaštiti zakonom roditelje i jasno nam kaže da je ova mjera koju je napao gradonačelnik Tomašević zakonom zaštićena i da ove obitelji mogu odahnuti i normalno nastaviti funkcionirati